Bolji život za sve građane Okučana prioritet je i obveza općine prema njezinim žiteljima od ustroja prije 21 godinu. Svoj privremeni ili stalni dom tijekom druge polovice 1995. godine na području općine Okučani našlo je preko 3000 osoba iz 130 različitih župa. Stanovnici Okučana svoj dan slave na blagdan Svetog Vida, svjedočeći na taj način vjeru svojih otaca. A istoimena župna crkva, prekrasno sakralno zdanje, jedan je od simbola mira i slobode na ovim prostorima. U naseljima općine žitelji su podigli i kapelice na mjestima uz glavne prometnice, kako bi i domaćima i onima koji putuju omogućili i tijekom dana minute odmora i molitve. O blagdanima svetaca zaštitnika ovih naselja upravo na tim mjestima okupljaju se brojni vjernici na svetim misama. Sve ove godine općina Okučani radi na stvaranju uvjeta za razvoj gospodarstva i kvalitetniji život na ovim prostorima. Unatoč teškoćama, pomaci su vidljivi. Općina gospodarski razvoj temelji na poljoprivredi, obrtništvu i malom poduzetništvu. Naravno, potencijala i mogućnosti ima puno. Načelnik općine Okučani, Aca Vidaković, njegovi zamjenici, kao i općinsko vijeće, korak po korak stvaraju čvrste temelje za nova investicijska ulaganja i zapošljavanje. Puno je toga obnovljeno i izgrađeno, od tržnice, školsko-športske dvorane, stambenih i zgrade općine. Uređeni su društveni domovi, ulagano je u komunalnu infrastrukturu. Okučani su značajno cestovno i željezničko prometno čvorište, a razvoju i u tom pravcu zasigurno će doprinijeti i obnova pruge i samog željezničkog kolodvora. Važan segment ove zajednice je i škola, koja s radom počinje 18. rujna 1995. godine. U njezinu sastavu su i područne škole Stara Gradiška, Smrtić Ratkovac, Gornji Bogićevci i Trnakovac. Zdravstvena skrb osigurana je kroz rad liječničke ambulante Doma zdravlja, opće stomatološke ordinacije i ljekarne, a na području općine radi i Hrvatski radio Bljesak, Narodna knjižnica i čitaonica, Hrvatska pošta, Dječji vrtić Bljesak, Policijska postaja Okučani, Humanitarna organizacija Zajednica Susret, Centar za pomoć i njegu Dragi bližnji, Dom za starije i nemoćne osobe. Nositeljice ovog programa su časne sestre Klanjateljice krvi Kristove. Uspješno radi komunalno poduzeće Sloboština d.o.o. Okučani, veterinarska stanica i Hrvatske šume, uprava šuma Okučani. Tu su još i dobrovoljno vatrogasno društvo Okučani, nogometni klub Psunj Sokol, Nanbudo klub Slavonija, čiji članovi postižu vrhunske rezultate, a klub je iznjedrio i hrvatskog reprezentativca koji će nastupiti na svjetskom prvenstvu. Uspješno djeluje i udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata te udruga Duga. Naravno, tu su i športska ribolovna udruga Pastrva, lovačka udruga Vepar i biciklistički klub Sveti Franjo. Okosnica društvenih i kulturnih događanja
kojih je tijekom godine više od 60, je Kulturno-umjetničko društvo Tkanica, osnovano sa željom da se sačuvaju običaji i kulturna baština svih stanovnika. Dostojno predstavljaju svoj kraj na manifestacijama diljem Hrvatske, ali i izvan njezinih granica. Na području općine djeluje i SKD Prosvjeta pod odbor Okučani. Izdvajamo i nekoliko najvažnijih manifestacija. Središnja svečanost na nacionalnoj razini obilježavanja vojno-redarstvene akcije Bljesak. Veliki potencijal turističkog razvoja su izuzetno vrijedna arheološka nalazišta, koja prema sustavnim rekognosciranjima i istraživanjima Gradskog muzeja Nova Gradiška svjedoče o životu na ovim prostorima još od prapovijesnog vremena. Tu je i nalaz koji svjedoči o postojanju srednjovjekovnog plemićkog grada u Bijeloj Stijeni, a koji datira iz 13. i 14. stoljeća. Konzervatorsko-arheološka istraživanja utvrda Rašaške i Bijele Stijene provešće se i ove godine. Sve što je učinjeno tijekom 21 godine na ovom području, ono što je u tijeku, ali planirani projekti, potvrda su opravdanosti postojanja općine, temelj njezina razvoja i zalog sretnije budućnosti svih njezinih stanovnika.